Ono što su mislili da treba uzeti, potpisano sve, gospodin Dumbović je otpraćen, mi idemo kući preko. Kada je otpraćen gospodin Dumbović? Otiče pre jedno 5 minuta. Uh-huh. A recite nam kako se on osjeća, kako se... Ne znam ja kako se on osjeća, ali stavite se u njegov položaj. Što kaže? Nema što za reći. Uh-huh. Samo čuti, razmišljati šta će sada biti, kako će to biti. Što je sve policija izuzela? Izuzela je ono što su trebali, nekakvu dokumentaciju i desu. Sitne neke stvari. A za što bi se umiče? Eto, ne znam ja. Ja sam samo sjedao. A kako se ponašao gospodin Dumbović? Kako vam je djelovao? Normalno. Normalno koji svaki čovjek u takvoj situaciji. Nije mu do smijeha, nije vesel, ali je normalno. Podnesu to, kako se to kaže, stoički. U koliko sati vas pozvala policija kada ste bili na licu mjesta? Došli smo 9 sati. Jeste li bili iznenađeni? Da, možda sam iznenađen. Prvo sam iznenađen kad sam s prozora vidio tu da su došli internetne policajci. Uh-huh. Iako se već dugo priča o organizacijama, gradonačelnika, njegovog sina, poslovima... Slušajte, priča se. Priča se, selo uvijek priča i selo će uvijek pričati. Ali dobro, sad će se iz ovoga svega vidjeti, je li to ili to nije to. Dobro, pa to, kažem u kontekstu, vi ste svejedno bili iznenađeni, iako već godinama i ljudi podnose kaznene prijave. Pa čujte, ovo što se ljudi podnose kaznene prijave, to ja isto protiv vas mogu podnijeti kaznenu prijavu. Jedino što vrijedi, to vrijedi ovo što su oni danas napravili. I iz toga će se vidjeti šta će biti. Kako poznajete gospodina Dumbovića? Vi samo ste susjedi? Pa smo prvi susjed. Možemo samo za vaše ime zamoliti zbog potpisa? Branko Vidović. Gospodin Vidović, je li izrijekom gospodin Dumbović možda rekao da je nevin? Nisam ga to pitao i uopće nije se razgovaralo na tu temu. A prostite, njega policija odvela na drugu stranu, s obzirom da ga ovdje nismo vidjeli. Točno. Gdje ga vode? Vode li ga sad u Zagrebu? Na USKOK? Ja mislim da ide u Zagreb. Da neće biti u USKOK-u danas. Znači, gospodin Dumbović dobio dostojanstven izlaz? Apsolutno, to je i zaslužio. To on tražio, na njegov prijedlog je išlo? Ne, šta bi on tražio? Znači, policija je sama rekla da će ga sa stražnje strane... Pa da se izbjegne ovako, šta bi tek njemu bilo da izašao ovdje van? Pa vama se ništa nije dogodilo? Pa znam, nije mi se ništa dogodilo, ali ja ću sad krenuti i vi ćete otići tamo. Pa, a da on bio ovdje, vi biste išli za njim svi. Ali vi ste vjerojatno svjedočili da gospodin Dumbović bio vrlo otvoren prema javnosti za vrijeme svog mandata i volio je medije, nije se skrivao od medija. Jedno je biti gradonačelnik, a druga je stvar biti pod sumnjom i da te uhapsi i da te vode. Onda ti baš nije lijepo, nije krasno. Kad je nešto lijepo, je lijepo, a ovo je dosta ružno. Dobro, i u tim trenucima treba... Iza čovjeka je stresno i onda još da ga se razlači, da ga se navlači, gospodine Dumboviću. A je li možda komentirao privođenje, pretres kuće i uhićenje sina? Ne, zašto? Pa nismo tome. Tema je danas ona, ne sin. Šta će pričati o njemu? Dobro, sami ste rekli ovoj obiteljskoj jednoj svojevrsnoj, neću reći, tragedije, ali evo... Pa nije tragedija. Čak što više, evo, ajde, dobro, u jednu stvar ruku to je dobro da se sad vidi. Iz ovoga će izaći, je li je kriv ili nije kriv. Ako je kriv, ne ga sude. Ali ako nije kriv, onda ovima svima da se, da upotrebim grubu riječ, gubice začepe. Ali vi ste uvjereni u njegovu nevinost? Da. Koliko ja ga poznam i koliko znam šta je radio, da. Na koncu konca po gradu se vidi šta je napravljeno. A njegove nekretnine, to je isto? Pa ne znam, ja za njegove nekretnine znam za ovu tu. I čuo sam da u Poreću nešto ima, šta ima ne znam. Toliko se dobri nismo. Je li to to? Dobro, ali znate da je nevin, to je već to nešto. Po gradu vidljivo da je napravljeno. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Drago mi je što ste tu. Šta je? Slobodan, jesam slobodan.